velik broj naših majki i sestara su vjernice mu'minke, ali im se ne da da počnu da nose hijab. Mjesec Ramazan je idealna prilika. Idemo mjesec dana u džamiju, idemo mjesec dana na teraviju, nosi mahramu, samo šta treba, treba hrabrosti, ne skidam svoju mahramu nakon Ramazana. Pa je ovo moja poruka i, i, i da kažemo savjet našim majkama i sestrama. Mjesec Ramazan, 30 dana idem u džamiju, idem na teraviju, idem na sehur, idem na sabah u džamiju. Kako idem? Pa svakako pod mahramom. E, ne dam tu svoju mahramu, ostajem pokrivena i nakon mjeseca Ramazana. Svidjela mi se neki dan jedna, jedan događaj, jedna sestra, starija žena, išla je s nama na umru. Sličan događaj ovo mi i svakako, žena prije što je išla na umru nije bila pokrivena. Kaže, kad sam se ozdol vratila s aerodroma u kuću i došao, kaže, dole nešto poštar, donio brza pošta i treba da iziđem, kaže, ja krila ono ko po običaju bez mahrami. Pa kuću, kaže, bez mahrami, deset dana u Mekki medini sam bila pod mahramom. Kaže, pokrim svoju mahramu i čovjek kažem, ja ga više iz ne izlazim bez mahrami. Allahu ekber. Tako i naše sestre, ovo je ambijent džamije, namazi, teravije, mjesec dana pod mahramom, ne daj svoju mahramu i nakon Ramazana ustrajte u nošenju mahrami.